hvala lijepa. Dobar dan, evo vidim da se vi svi poznajete, ja dolazim malo dalje iz Hrvatske. Ja moram reći, evo možda se i čuje, ja dolazim iz Osijeka. Jako sam vezana za Split, jer sam tri zadnje ljeta bila i u žiriju Osječkog ljeta, pa sam vezana. U Zagrebu sam, dolazim se kulturno nahraniti skoro svaki vikend. Znači, to vam može reći samo o stanju kulture u Slavoniji, a prije svega u Osijeku. Ja sam i esekerica, u stvari ja se zovem Mala Austro-Ugarska, jer su moji roditelji, djedovi, bake iz Mađarske, iz Austrije, iz Bosne, iz Hrvatske, dakle evo to je to. Prvo moram reći da ste me toliko uvukli u svoje priče, toliko mi je bilo sve interesantno da sam se ja totalno isključila iz svoje priče. Jer mi je bilo, i moram se, evo, samo ću se malo nadovezati na ovo zadnje izlaganje. Vi ste rekli treba reći. Ja radim preko 35 godina u svojoj struci. Znači, glazbom se malih nogu, pjevam kao umjetnica već godinama, ali u pedagogiji sam preko 35 godina. Imala sam jednu situaciju gdje sam istakla svoje mišljenje. Nisam se slagala s pravom sa svojom ravnateljicom. Ja sam dobila pismenu opomenu pred otkaz. Unatoč silnim postignućima, svugdje me ima, izvan Hrvatske puno više nego u Hrvatskoj. Ali dobro, evo sad ću ja, što me je ponukalo da se javim, o čemu progovoriti. Ja ne znam, mi stalno pričamo i slušamo kroz medije da imamo sve manje djece. Znači, sve manje djece se rađa, obitelji nam odlaze, makar sam ja neki svjedok u Osijeku da se ljudi i vraćaju, srećom, u Hrvatsku, ali djece nema. Slijedom toga, kako radim u glazbenoj školi, primijetila sam da je stalno imamo sve djecu ispod crte. Znači, ne možemo ispuniti ni onu kvotu koja je potrebna. Vi koji ste možda stariji roditelji znate da bi dijete ušlo u glazbenu školu mora položiti prijemni ispit izvrsnosti. Znači, to je bilo nezamislivo ako nemaš pet memoriju, pet ritam, pet pjevanja i tako dalje. Međutim, ne znam koliko znate, unazad 4-5 godina, znači, a pogotovo sad, zadnjih godinu, dvije, situacija u glazbenim školama je odnosno takva da se primaju djeca bez sluha, da bi netko zadržao radno mjesto. Pazite, ne znam, jel to znate, to je ovako jedan poražavajući podatak, ali vi znate, odgajajući djecu kroz glazbene škole, tako odgajamo i svoju kulturnu publiku, odgajamo kulturni ukus, jer vidite da imamo sad te priče, ne smije se pjevati ovo ovdje, ne smije se pjevati ono ovdje, što je zaista smiješno, ali mislim kad bi ulagali u tu djecu, odnosno kad bi ih odgajali kulturno od malih nogu, to je jedan segment. Drugi je jako važan, što svi znate da cijela obitelj živi u tom trenutku za tu glazbu, bila to likovna, bila to plesna, pjevana, da li dijete svira. Znači, to su prvo mama i tata koja moraju voziti, pa djede i bake koje uskaču, pa tete, stričevi i tako dalje. Znači, mi kad imamo javni sat, već vam je pol dvorane najbliža i šira rodbina. A da ne pričam, ja ne znam koliko pratite situaciju u koncertnoj dvorani ili Sinjski, ja sam često tu, pa ne možemo reći da su nam pune dvorane kao neke. Kada. Znači, evo, to je taj jedan problem djece i njihovih, ajde sad pričamo o glazbenim sposobnostima, koje se onda reflektiraju i na svim kulturnim događanjima. Moja ideja, moja opasna ideja je, je to da recimo da se radi A i B model u glazbenim školama. Znači, to je od osnovne do kraja srednje škole. A model. Ja recimo imam unučicu koja je izvan serijski talentirana, ali dobro, svi smo u obitelji, svira violinu, ide na privatne sate u Mađarsku, jer nemamo trenutno ni tako vrhunskih pedagoga. Ona ima, sprema se za međunarodna natjecanja i ima probu sa korepetitorom 5 minuta. 5 minuta. Svira vrlo zahtjevan program. Takvo dijete mora imati makar 45 minuta. Ja kao profesor pjevanja, ne da radim onu satnicu koja je, mi radimo najmanje duplu satnicu. Znači, da bi dobili kvalitetnog umjetnika koji će predstavljati svoj grad, ovu zemlju, mora se puno uložiti. Znači, program koji oni sad imaju se odnosi na sve.
Znači, moja ideja je da talentirana djeca imaju pojačani program i da ih se vodi od osnovne do srednje škole na jedan poseban način gdje će imati vrhunske učitelje, odnosno profesore. A u B programu, da bi ipak zajednica uža i šira imala više koristi, bi na satu bilo 3 ili 4 učenika, znači 3 ili 4 djece, gdje oni recimo ako sviraju violinu ili klavir, bilo što, znači sviraju jednostavniji program, i ne mora se recimo proći cijela skladba. Idemo napraviti koliko može. Ti ćeš odsvirati jednu frazu, pa ih slušaju ovih 3. Pa onda ti sviraš sljedeću frazu. Znači, svako će proći tu frazu, onda će, ajmo sada svi zajedno. Znači, ne samo, oni na taj način stvaraju odgovornost prema sebi, prema drugima. Ta djeca se socijaliziraju, naravno nisu na ulici i rade nešto lijepo. Ja mislim da je glazba nešto najljepše, posebno pjevanje, ne zato što sam ja pjevačica, jer mene često pitaju što ti radiš, ja kažem pa pjevam, jao, pa ti radiš i pjevaš, evo, mislim, to je nešto najljepše. Tako da, evo, to je jedan veliki problem, stalno se to negdje nešto provlači, ali nisam čula negdje konkretno da je rečeno, priča se i o reformama, priča se sad o cjelodnevnom boravku te djece, ali ja bi sad postavila kako oplemeniti taj dodatni, ne samo učiti, evo gospođa je pričala o učenju, ja se sa svemu slažem, ja sam rekla, ja sam baš uživala u svim izlaganjima i povuklo me to da jako slušam, jer na kraju kultura, umjetnost, obrazovanje, glazbeno, jako osjete sve to. Mi smo ono na kraju repa, ali taj rep itekako osjeti sve ono što se događa iznad nas. Tako da, evo, ono što sam htjela reći, glazbene škole na način kako danas rade, neće opstati. Ja radim u glazbenoj školi koja je slavila prošle godine 100 godina. Glazbena škola Franje Kuhača Osijek. Ja ne znam je li to sad smijem reći, ali evo smijem. Mi trenutno imamo u glazbenom razredu, dakle srednja glazbena škola, 36 redovnih učenika. Znači 7 učenika redovnih je u 3. i 7 je u 4. Mi imamo možda još nekih 20-25 učenika koji idu 2 usmjerene i koji su uglavnom izvrsni. Je li vama isto tako normalno da 15 profesora obslužuje 7 učenika? O tome se isto ne bi. Ja sam sad malo proširila tu temu, ali mi smo toliko bremeniti problemima, koliko god ima gospodarstvo, uprava i tako dalje, mi tek imamo problema. I ono što ste pričali, da imate nekompetentne ljude koji rade, ja sam isto jednom predložila na jednom stručnom skupu našem, zašto stručni ispit nakon godinu dana? Vi imate u Makedoniji, recimo, izvrstan primjer, jer sam često tamo, da je 5 godina u umjetničkoj školi taj rok i onda se polaže stručni ispit. Ti moraš dokazati da si ti sposoban raditi taj posao, da ga unosiš se s ljubavlju, jer vi nažalost imate često, i općenito govorim, neću reći koja škola, ali toga ima puno, da dijete svira, da profesor tipka po mobitelu. Čak sam bila i na jednom natjecanju u kojem žiri sjedi i tipka po mobitelu. Pa se pitam, čemu to natjecanje? Na državnoj razini sjedi 5 ljudi, 5 stolova, a nema publike. Djeca koja su došla moraju se brzo vratiti od kud su došla. Mi smo došli iz Osijeka, mi smo slušali koliko smo mogli, otpjevali svoje, vratili se brzo natrag. Mislim, čemu, koji smisao svega? Ja, to je to. Dakle, evo, moja opasna ideja, A i B program, da bi došli do kvalitetnih umjetnika i da bi došli do kvalitetne publike. Hvala vam lijepa.